U okviru projekta Spojimo djecu Kosova i Metohije Republike Srpske 44 djece i 5 nastavnika borave u posjeti Bijeljini. U saradnji sa ekološkim udruženjem Ekoput, domaćini iz Bijeljine i djeca sa Kosmeta posjetili su ekocentar jezera na domak Bijeljine. Svake godine organizuju dolazak djece na jedno lijepo druženje. Grad Bijeljina se uvijek odazivao i ove godine i ovdje ova djeca koja su došla će provesti 7 dana ovdje u druženju. Najljepša, čini mi se, najljepša je stvar što borave u porodicama, stvaraju nova prijateljstva, upoznavaju jedne druge, a danas smo mi se ovdje uspjeli da organizujemo sa Ekoputem, putem ekološkim udruženjem, da ovaj kutak prirode upoznaju u druženju i sa djecom koje su ovdje. Djeca sa Kosmeta u Semberiju dolaze po 5. put. Smješteni su kod svojih vršnjaka u Bijeljini. Evo već, ja mislim, 5. godina za redom, kako se družimo s mališanima iz Kosova i Metohije. Kod nas u gostima su dječaci i djevojčice iz Goraždevca i Gračanice, njih negdje 44 i 4 nastavnika. Smješteni su kod naših drugara, domaćina. Eto, imam i ja tu sreću da ove godine imam jednog dječaka koji se onako baš lijepo uklopio i kao da sam ga ja rodila. Sad je onako veseo i interesantan i naravno svjedočio nam je brojnim dešavanjima na Kosovu, šta se to dešava kod njih, ali bez obzira na sve te nedjeljeće koje oni preživljavaju, oni su zaista nasmijena i vesela djeca. Do nedjelje 23. juna planirano je više posjeta znamenitostima Semberije. Mališani sa Kosova i Metohije posjetili su bazene, ali i prisustvovali različitim sadržajima u našem gradu. Pa prelepo mi je, zato što se dobro družimo, sastajemo se i baš nam je dobro. Tu smo od nedelje, stvarno nam je lepo, naši drugari odavde iz Bijeljine su nas jako lepo dočekali i eto, provodimo se lepo. Jeste dolazili prethodnih godina u Bijeljini? Meni je ovo 3. godina u Bijeljini. Inače, u Republici Srpskoj boravi oko 900 najboljih učenika sa Kosova i Metohije u pratnji 80 nastavnika, te 26 mladih sa poteškoćama u razvoju u pratnji roditelja.